namještaj božićnog dajstva unatoč protoku vremena od prve božićne noći u Betlehemu ne gubi na svojoj snazi. Poziv je to na mir, ljudsku bliskost i solidarnost, ali istovremeno poziv na radost. A kroz stoljeća ljudi su svoju božićnu radost iskazivali stihom, glazbom, plesom, veselom pjesmom, jer je sam Bog obukao ovo naše smrtno tijelo, postao jedan od nas, da bi konačno uskrsnuo i pokazao nam da je upravo to i naš put. Svoje božićno veselje skladbama Feliz Navidad portorikanskog skladatelja Josea Feliciana i Jingle Bells planetarno poznatom američkom božićnom melodijom predstavit će nam se instrumentalni sastav Infisharmonic. Podržimo ih pljeskom.